U zaglušujuću buku vojnog transportera u koji novinari rijetko mogu ući, oko sat vremena trebalo nam je od Zagreba do najvećeg crnogorskog aerodroma. Dobrodošlica o Golubovcima, 10 kilometara od glavnog grada. Domaćini u najvećoj vojnoj bazi kao da su se posramili svojih zrakoplova, pa smo ih mogli gledati i samo iz vožnje. Mnogi više i na lete. Pa su Galebove, ponos bivše Jugoslavije, prekrili. No za svoje pilote i časnike imaju druge planove. Osim što će ih školovati na Hrvatskom vojnom učilištu, obučavat će se i na helikopterima. Zajednička pilotska škola dio je suradnje novih saveznika. Od Hrvatske kao članice NATO-a Crnogorci žele naučiti. Zbog toga je dobro da izvučemo iz pouke i da ne pravimo one greške koje je pravila oružane snage Hrvatske. Zajednička obrana u zraku, mirovnoj misiji u Afganistanu, ali i na moru. Obalna straža naša sa budućom obalnom stražom Crne Gore, zaštita Jadrana, interes je to i Hrvatske i Crne Gore. U zemlji koja je ukinula vojni rok domovini i dalje služi više od 2500 vojnika profesionalaca. Plaćeni su upola manje nego hrvatskim kolege, oko 300 eura. Ali su obučeni gotovo jednako. Crnogorsku glavu čuva hrvatska kaciga, a odore koje smo im mi šivali razlikuju se samo po šari. Ova ima uzorak Crne Gore. Ovo je još jedan uspjeh domaće vojne industrije. Po prvi put hrvatske su tvrtke opremile ili bolje reći obukle crnogorsku vojsku. Poput manekena pozirali su kolekciji za sva godišnja doba. Zimi grije, ljeti hladi. Osjećam se udobno, znači uniforma je dobra. Gospodine ministre, počasna jedinica postoji na vašu čast i spremna za smotru. Baš kao i razgovori hrvatskog i crnogorskog vojnog vrha. Puni simbolike. Premda je i nas besparica lupila po džepu, vlastitim smo se vojnim potencijalima, barem nakratko, mogli ih hvaliti. I da jasno, shodno svojim mogućnostima financijskim se orijentiraju prema hrvatskoj vojnoj industriji. Iako sporim koracima, za sada su na dobrom putu.